Evo nastavljamo gdje smo stali u Beogradu, dakle seminar Nova zemlja prema knjižici broj 42. To bi bila zadnja etapa ove božanske drame, čega smo svi dio. Hvala tebi Isuse. Meni je ostalo u srcu, pogotovo što se tiče prvog dijela, da je ostalo nedorečeno. Dakle, razlog za potpunu transformaciju zemlje koja je pred nama, o čemu pismo govori više puta, a posebice jasno, nedvosmisleno, otvoreno govori sam Petar u drugoj poslanici, treće poglavlje, računamo da Duh Sveti govori kroz njega. Razmišljajući o tome zašto bi bilo važno da vi to znate, mene je prva rečenica, hvala te Isuse, prva rečenica u drugoj Petrovoj, treće poglavlje, jasno me je usmjerila u tom pravcu, pa kaže: ovo vam ljubljeni pišem već drugu poslanicu. Dakle, po Duhu Svetome za kršćansku crkvu ukazuje kakav bi naš stav treba biti u odnosu na posljednje dane, najavljen kraj ove zemlje, stvaranje nove zemlje, jer on očekuje nešto od nas. Duh Sveti Boži se ne mijenja i crkva sveta Božja Kristova bi trebala uvijek u svako vrijeme biti ista. I ovdje ukazuje točno kakav bi mi stav trebali imati i zašto. Pa onda ja vas svi skupa pozivam, evo, svetim pozivom po Duhu Svetome da mi budemo primjerni, da ne budemo ko nevjernici koji nječu njegov dolazak. Hvala tebi Isuse. Pozivaju se naravno na ono baš kako i govori ovdje, otkad je zemlje, ništa se ne mijenja, jer žive po svojim požudama, srce im je zatvoreno. Ne žele da dođe kraj, ne žele da se promijeni ovo stanje stvari za koje svi vide da nije zadovoljavajuće. Ne žude zajedno sa zaručnicima, istinskom zaručnicom Kristovom, svim dušama u crkvi koje čeznu za svojim zaručnikom, za sjedinjenjem s njime po Otkrovenju 22.17. Dođi što prije. Taj poziv dođi što prije mora odjekivati u našem srcu doista. Mi moramo i požurivati i željno iščekivati njegov dolazak, jer doista ono što dolazi je bolje. Staro se više neće spominjati po Izaji 65.17. Ovo je bolje. Na novoj zemlji 2. Petrova 3.13. vlada pravednosti, mi je trebamo željno očekivati. I ako bi je mi željno očekivali, onda bi bili u pravom duhu, onda bi Duh Sveti Boži mogao djelovati i po nama i nositi ovu radosnu vijest u svijeti, pripremiti ljude za ono što dolazi. Dakle, evo vam ljubljeni pišem već drugu poslanicu, u njima podsjećanjem budim vaš zdrav razum. Pa evo, ja već držim drugi seminar na temu Nova zemlja, da podsjećanjem probudim vaš zdrav razum. Zašto? Da se sjetite riječi što ih prorekoše sveti proroci. Zašto piše već drugu poslanicu po Duhu Svetome kršćanskim crkvama? Da ih podsjeti na ono što su rekli sveti proroci, da imaju to na pameti. Zašto? 2. Petrova 1. poglavlje 19. stih jasno o tome govori kakav bi mi odnos trebali imati prema proročkoj riječi. Evo, oni su imali taj odnos prema proročkoj riječi Starog Zavjeta i onome što su dobili po duhu i čuli od samog Isusa, a mi imamo i Stari i Novi Zavjet i evo imamo i objave koje govore nedvosmisleno onome što dolazi. Zašto bi se naš Otac objavio, Ivan 16.13, kako je najavio buduće događaje? Zato da se pripremimo, da ostanemo stajati čvrsto, jer on evo priprema vojsku boraca, moćno svoje tijelo ratnika kroz koje onda misli djelovati u posljednjim danima, da se što više duša izbavi, jer to je njegova volja, da nitko ne propadne nego da se svi spase, po 2. Petrovoj 3.9. Ovo je ključna misao zašto on želi da mi ovo čujemo i čujemo, da se prisjećamo riječi proroka i da zajedno sa prvom crkvom i svakim istinskim vjernikom željno očekujemo ono što treba doći. Pazi što kaže, kakva bi trebala biti proročka riječ u našim dušama. Kaže ovako:
dobro činite što pazite na nju, dakle na tu proročku riječ, kao svjetiljku što svijetli na mračnu mjesto, sve dok u vama, nama ne zazori danica i ne svane dan. Ali mi proročku riječ trebamo imati ispred sebe kao svjetlo koje obasjava mrak u ovom svijetu, jer znamo što dolazi, da ne dozvolimo da nas ovaj svijet povuče, što se događa mnogim ljudima, da ne dozvolimo da nas povuče ovaj svijet u propast, jer doista široka je staza kojom mnogi idu u ovom svijetu. Ovaj život kojeg vodi većina ljudi, a nazivaju se vjernici, pogrešan je život i lako povuče slabe. Lako povuče slabe. Evo danas ćemo govoriti o tome, o nužnosti kraja, da razumijemo zašto potpuna promjena mora doći, da bi se mi uskladili s njime, da bi mi to svjetlo stavili na svjećak. Ne govori on samo nama, nego preko nas i svima oko nas. Zašto on želi zapaliti svjetlo u mene, da ga stavim na svjećnjak, da dopre to svjetlo do ljudi do kojih inače ne može doći, čiju slobodnu volju on mora poštovati. Mi bi trebali bez svjetla ovog svijeta koji doista hoda u tami i doista hoće, nažalost, doista hoće, nažalost, velikog broja ljudi što se tiče propast. Što ćeš ti napraviti po tom pitanju? Evo već drugu vam poslanicu pišem, kaže Petar, i u njima podsjećanjem budim vaš zdrav razum. Dakle, što slijedi bi bio zdrav razum. Ako vi nemate stav, razmišljanje, odnos prema proročkoj riječi koja slijedi, onda nemate zdrav razum. Nažalost, većina nemaju, nisu stavili tu proročku riječ ispred sebe kao svjetlo ovoj tame, da znaju kud idu i da mogu druge povest za sobom. Da se sjetite riječi što ih prorekoše sveti proroci i zapovjedi nas apostola gospodarevih i spasiteljevih. E, pazi sad ovo, sad ide drugi dio. Znajte najprije ovo, ukazuje na ljude koji imaju krivi stav, i nažalost je većina takvih u crkvi. Imaju krivi stav prema toj proročkoj riječi, zato što su rukovođeni svojim požudama, svojom palom prirodom, i vezani su uz ovaj svijet i ne žele se odvojiti od njega i ne žele čut za kraj. Objave jasno govore da je to krivi duh. Dakle, ja vas molim da vi ne gledate samo na sebe, o, ja sam to čuo. Ne, što si ti napravio po tom pitanju, pogledavši u veliku masu ljudi koja nepromišljeno živi za ovaj svijet po požudama svog tijela i idu u propast jer su zaslijepljeni od strane gospodara ovog svijeta i ne vide stazu života. Volimo te Isuse, po Mateju 7:13 i 14 i drugim Korinčanima 4 stihovi 3 i 4. Jesi li ti zapalio ovo svjetlo i jesi li ga ti stavio na svjećnak da svijetli svima u ovoj Božjoj kući? Znajte ponajprije ovo, u posljednje će dane doći podrugljivci koji će hodat po svojim vlastitim požudama. Dakle, imate zdrav razum zbog ispravnog odnosa prema riječi Božjoj iz ispravne ljubavi, jer ona prepoznaje tu riječ Božju proročku, i imate krivi stav, odbijanje, nevjerovanje, svjetovni stav zbog krivih požuda, i takvi ljudi imaju ovaj stav i on ih naziva podrugljivcima. I oni govore, gdje je obećanje njegovog dolaska? Pa nismo li ovo više puta svi čuli kad pričamo s ljudima? Gdje, evo, gdje, zašto se još nije obistinilo? Nije i neće, ništa se ne mijenja od početka svijeta, još od kad oci usnuše sve ostaje tako kako je bilo od početka stvaranja. Ta oni hotimice ili namjerno zaboravljaju ovo, nebesa bijahu odavna i zemlja postade iz vode i po vodi, i to riječju Božjom. Po njima ondašnji svijet propade vodom potopljen, pazi, a sadašnja nebesa istom su riječju pohranjena i čuvaju se. Evo ga, prvo važno, ovo je otvoreno, nema skrovitog značenja, što piše to je to. Dakle, i ova se nebesa, time i zemlja istom tom riječju, znači proročkom, rečeno je i dogodit će se, rečeno je i dogodit će se prije ili poslije, rečeno je i sasvim izvjesno će se dogoditi. Njegova riječ neće i ne može propast. Nebo i zemlja
hoće, ali njegova riječ neće i ne može. Po Mateju 24:35 i njegova riječ stoji čvrsto. Dolazi kraj, dolazi potpuna transformacija duhovnog kao i prirodnog stvaranja. Mi moramo razumjeti razlog i na tom svjetlu, ovom tamu, ovoj tami pogledat na ljude oko nas i onda stavi to svjetlo na svjećnjak, podignut naš glas i pozvati ih da dođu na svjetlo prije nego što bude kasno. Ovo je poziv, opet poziv za sve nas. Hvala tebi Isuse. A sadašnja nebesa i zemlja istom riječju su pohranjena i čuvaju se za oganj u dan suda i propasti bezbožnih ljudi. Propast bezbožnih ljudi. Naše srce mora ići prema njima. Isusovo srce jest. Oni propadaju sasvim izvjesno. Pogledajte svijet, on govori o požudama. On govori da su ti ljudi, hvala tebi Isuse, oni koji hodaju po svojim vlastitim požudama, to su oni za koje kaže, pazi o čemu kaže, pazi. 9. i 10. stih 2. Petrove 2. poglavlje govori o takvim ljudima. Znade gospodar pobožne iskušnji izbavljat, a nepravedne čuvat za dan suda da budu kažnjeni. Pazi sad ovo. A poglavito one koji idu za tijelom u prljavoj požudi i preziru gospodar i preziru gospodstvo, drznici, samovoljnici i netrepnu pogrđujući dostojanstva. Dakle, naglašava i isto tako govori ovdje, uzima za primjer Lota koji je živio u Sodomi i Gomori, na svoje oči gledao što čine ti ljudi bezbožni. Pravedan je trpio među njima. Mi bi trebali biti takvi, duboko osjećati zlo u ovom svijetu. Razumije što čeka ljude koji su u tom zlu, koji hodaju po tijelu, što su skoro svi ljude, što znate vi kao što i znam ja, znate vi što se događa iza zatvorenih vrata, iza zavjesa, koliko su ljudi slabi, koliko tijelo vlada nad njima, koliko su maske, hvala ti Isuse, predivno napravljene da sakriju tu ružnoću čega su ljudi svjesni iza svojih vrata zatvorenih. Je li vi mislite da je svijet bolji? Je li vi mislite da su drugi vjernici bolji? Ne, zajedno sa ovim svijetom koji hoda po tijelu, hvala tebi Isuse, većina oni koji se nazivaju vjernicima idu tom širokom stazom i preziru što Isus Krist govori, jer im je Bog trbuh, uživaju čulnost i putenost. Njihova domovina nije na nebesima. Hvala tebi Isuse. I svršetak im je propast po Filipljanima 3:17-20. Nije li tako? Zašto Duh Sveti Boži ovdje kroz Petra, ali on to govori svima, za sve kršćane, zašto on želi da crkva, zašto on želi da crkva ovo zna? Što on očekuje od crkve? Zašto ih podsjeća? Zašto im ponavlja? Zašto budi zdrav razum? Što on očekuje od nas u ovo vrijeme? Zašto nam se on evo opet objavlja? Zašto toliko objava u cijelom tijelu otkrovenja kako ga je primila s neba Berta Dude? Zašto toliko objava govori baš o posljednjim danima? Zašto je toliko knjižica napravljena? Evo, hvala tebi Isuse, njih 13. Zašto je toliko objava? Najviše je na temu posljednjih dana. Mislim da ih je preko 600 prevedeno. Zašto on nama stalno govori? Zašto on misli da mi to moramo znati? Znamo li mi to na pravi način i što mi radimo s time? A sadašnja nebesa i zemlja istom su riječu pohranjena i čuvaju se za oganj u dan suda i propasti bezbožnih ljudi. To bi bio drugi dio. Hvala tebi Isuse. Kaže ovako, ali ono jedno, ljubljeni, ne zaboravljajte, jedan je dan kod gospodara kao 1000 godina. Ovo je treći odlomak, govori o njegovoj strpljivosti. I baš u ovoj knjižnici jedna nova objava, ovo je nova, bit će do kraja seminara. Podebljali smo je, duplo je veća. Baš u ovoj knjižici, u jednoj od objava, govori tek kad naš Otac u svojoj svevidnosti i svoje beskrajne ljubavi, koja nikad ne odustaje od nijednog izgubljenog djeteta, tek kad On vidi u svom srcu, u svojoj savršenoj mudrosti, da više nijedan ne može biti spašen, kad je sve napravio, kad više nema povratka za njih, onda dolazi kraj.
Ali to oni ne znaju jer ne poznaju njegovu ljubav, a mi bi trebali, mi bi tu ljubav trebali proglašavati, to strpljenje smatra spasenjem. I to njegovo strpljenje smatra spasenjem. Nekasni gospodar sa obećanjem, kako ga neki sporim smatraju, nego je strpljiv prema nama, ne želeći da itko propadne, nego da svi prispiju k pokajanju. Jer hoće propast ljudi koji se ne pokaju, koji nastave služiti ovom svijetu, koji su ostali okovani od strane protivnika i žive u grijehu, koji žive po tijelu čija je duša u duhovnoj smrti. Ne da on to njima želi, nego oni opet odbijaju njegovu milost i biraju krivog gospodara. I on ne želi, on čini sve da bi dopro do svih njih. I mi smo te ruke i noge i usta. Hvala tebi Isuse, koje on želi iskoristiti da proglasi ovu svoju riječ, ovu riječ o Božjoj ljubavi, da je proglasi u svijet, da je svi čuju, svi narodi, svi puci, jezici, svako pleme mora čuti evanđelje o božanskoj ljubavi. Mi smo u toj svetoj misiji, svi smo pozvani. Hvala tebi Isuse, ako smo njegovi učenici po Otkrovenju 14.6, Mateju 28.18-20 i Marku 16 stihovi 15 i 16, svi smo pozvani da budemo istinski učenici, podučeni od njega, u kojima je on zapalio ovo svjetlo ljubavi, da bi ga mi stavili na svjećnjak i da bi se kroz nas obratio ljudima kojima više ne može govoriti direktno zbog slobodne volje, da im da ovu najvažniju poruku koju su zaboravili. Ne, mi ne smijemo na ovom svijetu živjeti prirodne živote kao i svi drugi ljudi. Nama ovo ne smije besporedno, kao što jest nažalost većine, što ostane vremena, koliko ostane energije, ako ostane nešto novaca. Ne, nama ovo treba biti na prvom mjestu. Nama ovo treba biti na prvom mjestu, ovo je borba za duše. No, evo ga, no, novi dio ovog važnog poglavlja. No kao tat to bi bio lopov, kradljivac, u noći doći će dan gospodnji, pazi, u koji će se nebesa, u kojima će nebesa s praskom proći, počela se, to su elementi, spaljena raspast, a zemlja i dijela na njoj izgorjet. Dakle, sve će se doista raspast. To je važan motiv i mi ovdje na ovom svijetlu znamo što to znači. Drugi, evo recimo, ja sam u Beogradu dotakao dvije crkve koje su snažne po pitanju kraja svijeta i nove zemlje, a to su Jehovini svjedoci i adventisti. Oni ne znaju u najboljoj namjeri, oni ne znaju čitajući sveta pisma bez prosvjetljenja Duhom Svetim, a ja ih evo blagoslijam sve ovim putem i molim se za njihovo prosvjetljenje, no oni doista ne znaju da slijedi potpuno uništenje, razgradnja, jer nemaju veliku sliku, ne znaju za oče plan i zašto je to nužno, ne znaju doista što je stvaranje u sebi, što smo mi kao kruna stvaranja, ne poznaju njegov veliki plan, a doista ja sam uvjeren, među svima njima ima sigurno dobronamjernih, iskrenih tražitelja i ja svih njih sad pozivam na svjetlo i ja znam da iskreni tražitelj hoće prepoznati istinu, jer istinski tražitelj ljubi istinu, jer ljubi Krista i već ima ljubavi u sebi, a po prvim Korinčanima 13.6 ljubav se raduje istini i oni će prepoznat ovo svjetlo i onda će izaći iz njihovih, hvala tebi Isuse, lažnih doktrina i prihvati čistu istinu i evo regrutacije iz crkava. Zato im se ja otvoreno obraćam, jer to je Isusova volja. Istinski tražitelji hoće prepoznati istinu. Zato mi moramo podići glas, ne smijemo se skrivati. Ne smijemo se stidjeti ovog evanđelja o vječnoj ljubavi. Po Rimljanima 1.16. Slušaj. No kao tat u noći doći će dan gospodnji, u koji će nebesa s praskom proć i počela se spaljena rastalit, a zemlja i dijela na njoj izgorjet.
Zašto Otac želi, a stalno nam to govori, zašto želi da svi ljudi, svih vremena, u cijelom periodu iskupljenja, od prve crkve koja je tako vjerovala, pa do nas u ovim vremenima kad kraj doista pristiže, zašto On želi da mi očekujemo kraj brzo, da ga očekujemo sutra, da ga očekujemo svakog dana? Zato da živimo za kraljevstvo, da razumijemo da ovaj svijet, da je ovaj svijet gospodarstvo našeg protivnika, i da smo mi ovdje da ga nadvladamo, i da nadvladamo u sebi sve što je njegovo, i da se odvojimo od svega njegovoga, i da uđemo u kraljevstvo potpuno očišćeni, usavršeni kao istinska djeca Božja. Naš pogled mora biti u kraljevstvo. Zato On očekuje da mi smatramo da je kraj sutra, svakog dana da ga očekujemo. On je to i od njih, On je to i od njih očekivao. I oni su ga očekivali, bili su u pravom duhu, iako za njihovog doba kraj nije došao. Ali mi evo imamo jasne objave. Pazi sad ovo. E sad opet, zašto On očekuje da mi to vjerujemo? Kakav stav mi moramo imati da bi imali zdravu pamet, bili tijelo njegovo, gdje bi On po duhu mogao prebivati, djelovati, da može dotaknuti druge ljude, koji možda, evo, ako neću ovu riječ, neće istinski, neće se predat Kristu, istinski se obratit, ostaće na krivoj stazi. Možda, evo, ti ili ja nosimo za jednu dušu spasenje, ako čuju ovu istinu. Pazi što On očekuje. Budući, dakle, da će se sve to raspast. Dakle, mi to uzimamo kao amen. Zamisli, sve će se raspast. Kako onda vi, dakle, to je crkva, istinski kršćani, koji imaju zdravu pamet po Duhu Svetome, e kako onda vi trebate biti u svetu življenju i bogoljubnosti ili pobožnosti? Budući da će se sve to raspasti, e koliko li onda mi trebamo, dok se ne raspadne, dok živimo u ovom svijetu, prednjačiti u svetom življenju i istinskoj bogoljubnosti? I istinskoj, u Jakovljevoj, hvala tebi Isuse, jedani, hvala ti Isuse, mislim da je to Jakovljeva 1 i 2, sad ćemo vidjeti točno, hvala tebi, 27 točno. Kaže da istinska bogoljubnost, čista i neokaljana pred Bogom i Ocem, kaže pohađa siročad i udovice u njihovoj nevolji i čuvat se neokaljanima od svijeta. Koliko li mi, dakle, moramo prednjačiti u tome da se skroz odvojimo od svijeta i da rastemo u ljubavi prema bližnjemu i milosrdnosti? To je, dakle, što On očekuje od nas. Nastavljamo, hvala tebi Isuse, iščekujući i požurujući dolazak dana Božjega, u koji će se nebesa goruća raspast i počela, to su elementi spaljena, rastale. Dakle, dolazi kraj svih stvari. On želi da mi razumijemo da je sve oko nas prolazno, propadljivo, da ne stavljamo, hvala te Isuse, na to nikakav naglasak, da se ne vežemo za to, da gledamo u kraljevstvo. U koji će se nebesa goruća raspasti, počela se spaljena rastali, pazi, a mi po obećanju njegovu očekujemo novo nebo i novu zemlju u kojima pravednost prebiva. Pravednost bi bila, ili pravda, istinska pravednost bi bila djela koja su pred Bogom pravična ili ispravna, a to su djela ljubavi, istinske ljubavi, kako je to pokazao Isus Krist. Recimo 1 Ivanova 3:10 govori o tome, o djelima pravde. E tamo prebiva pravda, za razliku od ovog svijeta. Evo, ja sam jučer imao jedno iskustvo zanimljivo, nebitno je gdje je čovjek radio, ali je radio na jednom mjestu. I kad je vidio korupciju, i kad je to prijavio ili kad se izjasnio, reakcija ljudi je proizvela da on doživio slom. I sad psihički nije dobro. I on je dobio otkaz. I nije psihički dobro. Dotaknut ćemo se takve kvalitete duša koji nemaju snagu suočiti se sa zlom oko sebe.
Imali smo isto sad jednu situaciju u Zagrebu. Jedna osoba je čula o isto tako jednoj tragediji, o zlu ljudi, i to ju je slomilo totalno. Ne može se nositi sa time. Mi ćemo govoriti o ozračju u kojem se nalazimo i što se događa sa dušama koje dolaze ovdje na zemlju da bi postigle savršenstvo, ali jednostavno nemaju snage, i korov uguši te mladice i one jednostavno usahnu. I to je sudbina većine ljudi. Jedva da ima itko tko doista istinski stremi k savršenstvu i ko uspijeva u tome. Većina ljudi doista, znate i sami, su na istom stupnju zrelosti godinama. Zašto se ljudi ne uspijevaju izboriti, nadvladati, da uzrastu i da doista budu primjeni, da njihovi rezultati budu nadmoćni? Zašto? Pa evo, zbog toga. Preslabi su, a pritisak je sa strane preveliki. Nisu ni svjesni koliko ih lako svijet povuče. Nisu ni svjesni koliko lako otpadnu. Priklone se svijetu i vrag pobjedi. Pazi dalje. A mi po obećanju njegovu nova nebesa i zemlju novu iščekujemo, u kojima pravednost prebiva. Evo, ja pričam i sa roditeljima, i vi ste neki roditelji su bespomoćni s obzirom na ono što njihovu djecu čeka. Oni nemaju rješenja. Nema rješenja. Dakle, to je takva duša palog bića, toliko slaba još pod tijelom, kad požude krenu, kad se otme od roditelja i uđe u svijet. Ne, nemaju rješenja. Jer vi znate što mora biti u roditeljima, da to mora biti silan duh Boži. To jedva da itko ima, i onda ih samo ralje proždru. Hvala tebe, Isuse. Ja hoću da vi pogledate na ovu našu zemlju koju većina toliko ljubi sa njegovim očima, da se doista u vašim srcima zapali plam ljubavi koji doista čezne, da se stanje promijeni na pravi način, da zavlada konačno pravednosti, da on obistini što je rekao i da stvori novo nebo, novi duhovni raspored stvari, novu zemlju, novo prirodno uređenje gdje je božanski red poštovan, gdje se duše mogu i hoće nastaviti razvijati, postignuti cilj zbog kojeg žive. To nam je današnja tema. Nastavljamo. Meni je u srcu ostalo nedorečeno. Zašto je nužno da dođe do potpune transformacije postojećeg reda stvari? Jer ja vidim doista i slušam ljude i gledam ih. Oni nisu svjesni da se stanje mora promijeniti. Oni nisu svjesni toga. Ali kad bi ljudi imali oči otvorene i doista slušali i doista gledali, onda bi dobili u srcu objavu da se ovo ne može, a i neće nastaviti. To je toliko. Ja ne moram čekat da mi neko javi da su ratovi, da su gladi, da su hvalat. To se vidi kad vidiš čovjeka i njegovo duhovno stanje i poznaješ božanski red i vidiš da on ne ispunjava svoju svrhu. To je meni glavni znak. Kad ja vidim da nit zemlja, nit ljudi ne ispunjavaju svoju svrhu, da je nisu ni svjesni, da sve vodi k tome da ih spriječi da i postanu svjesni, a kamoli da postignu svrhu svog života, onda ja znam da je kraj neminovan i da dolazi jako brzo. I ja hoću da mi ovo znamo i da budemo ovo svjetlo koje nam on daje od dozgo, svjetlo njegove ljubavi, da mi budemo to svjetlo ovog svijeta. Ne praznim riječima, nego životom. Jer ne možemo biti to svjetlo ako nismo potpuno uvjereni u ono što nam ovdje govori, objavljuje i onda dodatno razjašnjava kroz objave čiste istine. A mi po obećanju njegovu nova nebesa i zemlju novu iščekujemo, u kojima pravednost prebiva. Pazi, evo ga opet drugo uputa. Tamo je bilo da se ističemo u svetom življenju i stvarnoj bogoljubnosti. Mislim, pobožnost piše, ali meni se riječ pobožnost ne sviđa, jer meni ne znači ništa. Pa ja računam da ljudi ni ne razumiju što to znači. Bogoljubnost, istinska ljubav prema Bogu, koja se očituje tako da vršimo njegovu volju, po Ivanu 14.15 i 1. Ivanovoj 5.3. Zato ljubljeni, dok to iščekujete, evo mi on očekuje da mi to iščekujemo dnevno. On je očekivao i oni su iščekivali dnevno. Svi su apostoli mislili da dolazi za njihovog doba. To se mora iščitati, može iščitati u poslanicama. Nije li tako? Zato, ljubljeni, dok to iščekujete, uznastojte da vas nađe u miru neokaljane i besprijekorne.
neokaljane i besprijekorne. Evo opet u drugoj Petrovoj, drugo poglavlje, 20. do 22. stih govori ovako, govori o ljudima, vjernicima, jer ovo se prečesto događa. O čemu govori? Nastojte da vas nađe u miru i neokaljane. Pazi, ako su naime, druga Petrova, drugo poglavlje, 20. do 22. stih, ako su naime vjernicima, govori, po spoznaji gospodara i spasitelja Isusa Krista odbjegli od prljavština svijeta, i ako se opet u njih upletu i budu nadvladane. Jer vi znate nekog vjernika koji je primio Krista, onda se ponovo vrati u svijet jer je slab, nepodučen, nema snage duha u njegovoj zajednici, on ne zna što bi, svlada ga ponovo tijelo i njegova pala priroda. Pazi što kaže, i ponovo budu nadvladani od strane svijeta. E posljednje stanje bude im gore od onoga prvoga. Ta bolje bi im bilo da nisu spoznali puta pravednosti, nego li pošto ga spoznaše, okrenut se od svete zapovjedi koja im je predana. A dogodilo im se što veli istinita izreka, pas se vraća svojoj bljuvotini, a okupana svinja valjanju u blato. E o tome govori, mi ne bi, a znate koliko se to često događa? Jel znate zašto? Jer ljudi, duša, slaba, gladna, potrebita, ne prima u svojoj zajednici snagu. Obmanuta je, u svijetu je svi i sve crpi. Obaveze je pritišću i ne uspijeva se oduprijet i lako podlježe. On želi da mi ovo imamo cijelo vrijeme na pameti, da mi ne dozvolimo da se to nama dogodi. Da nam postane sve jedno ili sve isto, i to, a nije sve isto. Dva su puta, dva su gospodara. Razdjelna crta je čvrsta. Dakle, ljubljeni, dok to iščekujete uz nastojte da vas nađe u miru, neokaljane i besprijekorne, a strpljivost gospodara našega spasenjem smatrajte. Kako naš ljubljeni brat Pavao po mudrosti koja mu je dana i napisa vama, u čijim poslanicama ima i nerazumljivoga, što neki izvrću sebi na propast, to nam nije sad tema. Pazi, a vi dakle ljubljeni, evo ga, pazi što on želi. A vi dakle ljubljeni, budući da sad ovo unaprijed znate. Dakle, on želi da mi ovo unaprijed znamo. Što on time želi postići u našem životu? Čuvajte se da ne biste zabludom bezakonika bili zavedeni i otpali od svoje postojanosti. To znači ustrajnosti na Kristovoj stazi ljubavi. Da ne biste zabludom, hvala tebi Isuse, bezakonika bili zavedeni i otpali od svoje postojanosti, već rastite u milosti i spoznaji gospodara našega i spasitelja Isusa Krista. Njemu slava i sad i u dan vječnosti. Amen. E ovo nam je temeljni tekst za ovu seriju propovjedi na temu Nova zemlja. Pa vas molim da uzmete u obzir na ovaj način da ovo Isus po duhu kroz apostola govori za crkvu. Kao što je duh isti, kao što je Isus isti, tako je i njegova crkva ista. Ovo važi za nas. Mi trebamo imati taj stav i onda on može djelovati u nama jer prebiva u nama i onda može kroz nas blagosloviti druge ljude, što i očekuje. Mi ne možemo, ne smijemo biti kao svijet, mi moramo biti izdvojeni, primjerni, moramo svijetliti. Hvala tebi Isuse, evo Isuse, ja stavljam slučaj pred tebe i predajem najprije sebe, svoja usta, cijeli svoj život po psalmu 45.1. Neka evo moj jezik postane moćna pisarka u tvojoj silnoj ruci i neka piše plamenim slovima Duha Svetog ove moćne istine na dušama ljudi koje su otvorene i prepoznaju ovo kao tvoj glas i propuste te u svoju volju i žele biti ne samo slušatelji nego istinski vršitelji riječi
koji ulaze u sjedinjenje s tobom i kao tvoje tijelo bivaju iskorišteni od strane tebe doista ove posljednje dane kao moćna alatka u spašavanju duša. Isuse, hvala ti na ovoj velikoj misiji, hvala ti na prilici da možemo služiti ova posljednja vremena. Hvala tebi Isuse što znamo, poznajemo tvoju ljubav. Hvala ti što smo upoznali tvoju vjernost, što znamo da je tvoja riječ nepromjenjiva, da ne može propast, da stoji čvrsto kao vječna stijena. Hvala ti Isuse što si nam se objavio na ovom svjetlu, što nisi onakav kakvim te ljudi prikazuju. Ja te molim da ti staviš riječ u moja usta, da po Jeremiji 1.9 dotakneš duhom svojim moj jezik, da ono što izlazi bude riječ od tebe puna duha i života. Po 1. Petrovoj 4.11 i Ivanu 6.63 da ta voda poteče, da napoji sve žedne duše, da se napoje, da više nikad ne ožedne, jer su spoznali istinu koja u njima pokreće duha svetoga i postaje izvor vode koja vodi u život vječni. Po Ivanu 4 stihovi 13 i 14 tebi na slavu, amen. Svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve sile tame koje se protive ovom svjetlu, koje na bilo koji način utječu na ljude koji slušaju, da ih sputaju u njihovom razumijevanju, ja im slama moć u ime Isusovo izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očitu tijekom cijelog predavanja, da se odvija nesmetan protok ove riječi Božje i da svi oni koji je primaju srce kao riječ Božju po vjeri, ne kao riječ ljudsku, budu blagoslovljeni što ih hoće na licu mjesta po 1. Solunjanima 2.13. Amen. A pozivam anđele nebeske služničke duhove po Hebrejima 1.14 naše moćne nebeske pomagače da siđu ovdje među nas i da surađuju evo sa mnom u ovoj molitvi i predavanju riječi, zbog čega im dajem potpuno odriješene ruke po vlasti koja mi je dana u imenu Isusa Krista, da svezujem i odvezujem po Mateju 16, 19 i 18, 18, a sve to u svrhu da učinci budu silni i da svi budemo više blagoslovljeni u ime Isusa Krista i njemu na vječnu slavu. Amen. Dakle, kakvo je to novo nebo i nova zemlja koju mi moramo iščekivati, i to hvala tebi Isuse, i to svakodnevno, željno, svim srcem. Ta misla mi je ostala u Beogradu, ja ću ponoviti. Dakle, jedna od objava iz poglavlja o raju nove zemlje, kad je Satana svezan, i o budućem vremenu kad će zbog ponovo iste krive ljubavi u ljudi biti odvezan nakon dugo vremena. Dakle, objava 8, hvala tebi Isuse, rajsko stanje na novoj zemlji 8.3.5.2 kaže ovako. Dakle, slika koju nam daje je kako treba biti. I kad mi razumijemo kako treba biti, vidimo koliko smo mi daleko od toga. I kad razumijemo svrhovitost toga, e onda znamo da kraj dolazi. I onda se možemo uskladiti s time na pravi način, zbog čega nam se on i objavljuje. Ja želim iznova okrenut zemlju u mjesto mira, gdje najvišu vlast ima ljubav. Dakle, ovako treba biti. Ja želim zemlju iznova okrenuti u mjesto mira, gdje najvišu vlast ima ljubav, gdje nema neprijateljstva, gdje sva stvorena bića žive zajedno u skladu i sreći, gdje će zračenje ljudske ljubavi također blagotvorno dodirnut sve još ograničene duhovne supstance, misli se na stvaranje, gdje svatko ulaže napor da pomogne njegovom bližnjem ljudskom biću duhovno, baš kao i zemaljski. Tako treba biti u božanskom planu povratka palih bića, je takvo stanje i uređenje uvjetuje da se pala bića utjelovljuju u ozračju koje omogućuje njihov razvoj, zbog čega i žive u tijelu, zbog čega su i stvorena nebeska tijela. Da li je, ja pitam, takvo stanje ovdje među nama? Ja pitam najprije među nama koji vjerujemo, a onda pogledajmo u svijet. Ponovit ću, ja želim iznova okrenuti zemlju ili crkvu. Jer vi znate da je jedno od značenja riječi zemlja u riječi Božoj crkva. Ja želim dakle moju crkvu koja je nebo na zemlji, hvala tebi Isus, koja je moje uređenje utjelovljeno na zemlji.
Ja želim, evo, iznova okrenuti zemlju, moju crkvu, u mjesto mira, gdje najvišu vlast ima ljubav. Gdje nema neprijateljstva, gdje sva stvorena bića žive zajedno u skladu i sreći. Gdje će zračenje ljudske ljubavi također blagotvorno dodirnut sve još ograničene supstance u stvaranju. Gdje svatko ulaže napor da pomogne njegovom bližnjem ljudskom biću, duhovno baš kao i zemaljski. Ovako treba biti. I kad vidimo da nije, onda nit zemlja, nit ljudski život ispunjava svrhu. I onda je to siguran znak da kraj mora doći, da se stvari vrate u red, da se njegov plan od vječnosti nastavi ostvarivati. To je meni osobno siguran znak, nedvojben znak, očit znak da je kraj jako blizu. A to je stanje svjesnosti u ljudi o svrsi njihovog života i što čine i koliko uspijevaju da postignu tu svrhu. Jedva da itko. Ja bi to brojao u postocima ispod 5. Znači, ja bi brojao postotak ljudi koji doista žive svrhovito i ulažu napor da postignu cilj i uspijevaju u tome da stalno napreduju. Jer ako ne uspijevaš, isto ti je koji da hvala ti Isuse, ništa ni ne radiš. Ja bi to svrstao u 0,5, ono kao 5. Ovo 95 ne, a 5 da. Ne mislim ovdje, nego sve skupo. Što to govori o nama, zemlji? Što to govori o uređenju koje trenutno vlada? Što to govori o njemu koji to gleda? Dokad, koliko on to još može gledat? Hvala tebi Isuse. I gdje ću ja osobno, vječna ljubav, bit sposoban boravit među ljudima, budući da me ništa negativne prirode to ne spriječava napraviti. Dakle, on boravi među svojima vidno i čujno, na njihovo, ali i njegovo najveće zadovoljstvo. Dakle, gdje ja boravim među mojima, jer me ništa negativno to ne spriječava napraviti, moja je volja da će zemlja još jednom služiti u pomaganju. Pazi ovo, to je svrha zemlje. Dakle, stvorena je zemlja, a i svaka druga planeta ili nebesko tijelo, samo zbog ovog. Samo zbog ovog. Zbog palih bića da se vrate. Samo zbog toga. I sad pogledaj sebe, sve oko sebe, zemlju u cijelosti. Da li se to ostvaruje? Dokad? Moja je volja da će zemlja još jednom služiti u pomaganju ljudskoj rasi da postigne najveću zrelost. Pa ne prosjek. Pa mi se ne možemo s prosjekom zadovoljiti. Pogledaj sebe, da li se uspijevaš izdignuti za okolnosti. Koliko ljudi doista živi Mateja 6.33? Pa ja bih rekao 5%. Što to znači? Što to znači za njih? To znači da ne postižu svrhu. Ona se ne postiže na obrnut način od Mateja 6.33. Zašto ne uspijevaš staviti kraljevstvo na prvo mjesto i sve uložiti u to? Jer si odvojen od njega. Što te odvaja? Ne ljubav. Tko je ne ljubav? Protivnik. Tko te onda veže? Što to znači? Zašto ljudi to tako lako prihvaćaju kao normalno stanje stvari? To je potpuno nasuprotno normalnom stanju stvari. Zašto toliko malo ljudi uspijeva? Zašto toliko malo ljudi uspijeva živjeti ispravan način života koji vodi k cilju? Što to znači? Koliko je to daleko od njegovog vječnog plana? Moja je volja da će zemlja još jednom služiti u pomaganju ljudskoj rasi da postigne najveću zrelost. Mislim, zašto smo stali nakon dva koraka? Mislim, koji je tvoj cilj? Je li vi pričate? Vi znate da ja pričam s ljudima, ali ja uglavnom slušam ljude i gledam, naravno, jer se to može vidjeti kad slušaš, u što gledaju i čemu streme. To se jasno vidi i odražava se u svemu što govore, što misle, što čine, što pitaju, što ih muči, na što se bune, protiv čega se hvala ti se dime, što koga napadaju. To sve pokazuje u što gledaju, kakvi su i čemu streme. Zašto toliko malo ljudi stremi savršenstvu? Zašto su spustili ljestvica toliko nisko? I što to znači za njih? Da li to zadovoljava njega koji nam je dao zemaljski život i uredio na ovaj način
samu planetu, zemlju i sve okolnosti da mi postignemo baš taj cilj. Moja je volja da će zemlja još jednom služiti u pomaganju ljudskoj rasi da postigne najveću zrelost, tako da će mnogi ljudi biti sposobni napustiti zemlju u savršenom stanju, budući da su oni blisko sjedinjeni sa mnom, i tako oni više neće biti opterećeni učincima prošlog izvornog grijeha, jer dok nismo savršeni, time udaljeni od njega, mi smo opterećeni učincima prošlog ili praiskonskog grijeha, i time smo, hvala ti Isuse, zbog tog grijeha smo i dalje, jer je to od protivnika, vezani od strane njega, i on nas tlači, spriječava nas da postignemo cilj zbog tog grijeha koji nas opterećuje. I ljudi čak i ovdje ne mare. To nešto znači kad ja svim srcem ne stremim postići cilj, kad sam ja prihvatio normu ovog svijeta i samo se nazivam kršćaninom. Što mene razlikuje od ostalih vjernika? A imam ovoliko svjetlo o tome zašto ovaj život. Moja je volja da će zemlja još jednom služiti u pomaganju ljudskoj rasi da postigne najveću zrelost, tako da će mnogi ljudi biti sposobni napustiti zemlju u savršenom stanju, budući da su oni blisko sjedinjeni sa mnom, i tako oni više neće biti opterećeni učincima prošlog izvornog grijeha, jer oni će svi biti iskupljeni, svi, već na zemlji kroz Isusa Krista. Pa danas ljudi koji se vjernicima nazivaju, oni ne poznaju Isusa. A to je početak. Bez prave spoznaje nema predanja, bez predanja nema oslobođenja, bez oslobođenja nema primanja milosti, bez milosti nema ispravnog života koji čisti dušu od neljubavi, vodi k cilju. Pogledaj svijet, a nazivaju se vjernicima. Hvala tebi Isuse. Dobro, prelazimo sad na prvu objavu u knjižici. Objava 6790, točno kako mi se otvorilo u Beogradu, nastavljam, tu ćemo nastaviti. Kaže ovako: pročišćavanje božanskog rasadnika. Zemlja više ne poslužuje svoju svrhu. Dakle, odgovaramo na pitanje zašto je nužna potpuna preobrazba, potpuna transformacija duhovnog i prirodnog uređenja stvari. Zemlja više, sad kad znamo koja je svrha, u odnosu na to vidimo, zemlja više ne poslužuje svoju svrhu. Zlo dominira nad svime. Čak često guši nježne sadnice koje žele izbit kako bi postigle svjetlo i život. Evo, u par dana, dva slučaja, njih je prelomilo. Prelomilo ljude, to zlo. Ne mogu se oni nositi s time. U strahu. Prepalo ih to zlo. Nemu snage se odupret. Ovaj živčano puko. I tako svugdje, beznađe. I onda se povlače u sebe. Prepuštaju se, hvala tebi Isuse, razno raznim opijatima. Je li tako? A duša pati jer nema radost, nema ispunjenja. Onda opet ide u svijet i vrag pobjeđuje. Jer vama ljudi izgledaju kao da zrače ljubav, da bi takve ljude mogli obgrliti, osnažiti i pomoći im da se odopru. E, mi to trebamo postati. To mjesto mira, oaza ljubavi. Hvala tebi Isuse. Punjači za ispražnjene baterije ljudskih duša. Mi moramo veći napor uložiti. Svi skupa, ne samo jedan pojedinac, veći napor. Zemlja više ne poslužuje svoju svrhu. Zlo dominira nad svime. Čak često guši nježne sadnice koje žele izbit kako bi postigle svjetlo i život. Evo meni, dakle, osoba govori, prenosim što sam čuo. Kaže ona, dakle, slomljen totalno. Kaže: pa ti ne možeš, rekli su mi, ti ne možeš. Znači, jedini način da uspiješ je da budeš kriminalac. Ja mislim da mu nisu ostavili puno izbora, ili on ne vidi izlaza.
Ja vam prenosim što sam čuo sinoć, evo. A vi znate da ja to nisam prvi put čuo, a vjerovatno ni vi. A volimo te Isuse. Dobre, što to znači? A? Što to znači? Kako ćeš ti svoje dijete tome predati? A? Kako će se oduprijeti tom pornografiji, tom jednom šarmu današnjeg vremena? Kako će se suprotstaviti u trenucima kad se odupe roditeljima u pubertetu i strasti divljaju? Koje vrijednosti ćeš mu ti sa svojim stupnjem zrelosti predati? Kojeg ćeš mu ti duha usaditi? Kako ćeš se ti braniti od toga? Imaš li ti snagu za oduprijeti se tome ili ćeš plakati? Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. E, pazi, to isto su i svi drugi ljudi, djeca Božja. Mi ih trebamo obgrliti njegovom roditeljskom ljubavlju i preodgojiti ih nazad u djecu Božju, dati im snagu, pružiti im utočište. To ne možemo ako smo prosječne. Ako samo pokušavamo, ako samo sudjelujemo, ne moramo trčati da pobjedimo. To je drugačija ljestvica kad treniraš i trčiš da pobjediš. Znaš, kad nije samo malo da se ideš oznojiti. Hvala tebi Isuse. Pazi, otrovni svjetovni dah uništava život i zato venu mnoge sadnice koje su obećavale postati snažne i zdrave. Ljudi bivaju uvučeni u vrtlog svijeta i mnoge duše koje su bile namijenjene za život u njemu pronalaze smrt. Atmosfera u kojoj su ljudi sebe trebali usavršiti više nije čista. Ona nije ništa drugo nego carstvo grijeha i pokvarenosti ili nemoralnosti. Dobre, što ćeš napraviti? I iz tog razloga se spomenuto pročišćavanje više ne može izbjeći. Što god mi, vi, oni mislili, nemoguće izbjeći ono što slijedi. Neovisno o tome da li vi ljudi u to vjerovali ili ne, jednog dana će se doseći najniža točka i stoga također čas kad će moj plan spasenja, koji uključuje ovo temeljito čišćenje zemlje, biti sproveden. I stoga će jednom, ovo je super, kada nekolicina koji su pronašli život, dakle još nekolicina, budu odvojeni, sve što nije sposobno živjeti mora biti uništeno. Misli se materijalnog života što se tiče, jer je duhovno podbacilo. I kao takvo bi propadalo vječno da on nije podvukao crtu i odredio dan po dijelima 17.31 kad će sudi svijetu pravde. Hvala tebi Isuse. Jer više nije dovoljno jedino otkloniti ono što je zlo i neprikladno, pošto prevladava. Ali ja ne dozvoljavam da propadne i ono što se izborilo ili dokazalo protiv zla. Sad govori onima koji su ostali ili ostaće vjerni. Ja ću sakupit ljude koji jesu i koji će ostati moji vlastiti. I koji sebi nisu dozvolili biti porobljeni od moga protivnika. Što je s drugima za koje kažu da su većina, jer njegove malo stado. One su dozvolili sebi biti porobljeni. Kako? Pa kroz svijet, krivu ljubav, kroz tijelo, kroz oholost. Dozvolili su sebi da ih on porobi. Ja ću ih uznijet i maknut sa zemlje. To je važan motiv, 1 Solunjanima 4, stihovi 16 i 17. U dan suda i propasti bezbožnih ljudi, kad zemlja biva uništena vatrom iznutra, glupošću ljudi koji će eksperimentirati tražeći energiju dubine zemlje, aktivira sile ili duhove koje neće moći kontrolirati, uništenje će doći iznutra, točno kako je zapisan u 2. Petrovoj 3, stihovi 10 do 12. E, on svoje podiže u nebo, sebe ususret, jer dolazi na oblacima da sudi žive i mrtve. Po 2. Timoteju 4, 1.
hvala tebi Isuse i 1. Petrovoj 4.5 i onda ih u tijelima prenosi na novu zemlju koju stvara u trenutku da postanu novi naraštaj ili praroditelji novih naraštaja, savršenih ljudi na novoj zemlji, kad se obnavlja red i kad se uspostavlja spomenuto stanje unutar božanskog reda, gdje se duše mogu nastavljati, razvijati, oslobađati i vraćati se nazad u očevu kuću. Zbog toga, pazi, uznijeću ih i maknut sa zemlje, zbog toga da bi prouzročio potpunu transformaciju i da bi zemlju ponovo učinio prikladnom školom odgajanja za novu ljudsku generaciju ili naraštaje. Ja mislim da je to nužno. Ajmo iz početka. Dakle, ja pozivam najprije nas ili vas. Da li vi vidite na sebi doista da ste nadprosječno uznapredovali prema cilju? Nemojte se prosjekom zadovoljiti. Ako ne vidite, koji je razlog tome? Koje je mjerilo koje ste vi prisvojili za uspjeh u vašem životu? Što u danu činite da pomaknete to mjerilo? Da izađete iz okvira, da spadnu okovi. Što u danu radite da se to tako ne nastavi? Koji je cilj kojeg ste sebi postavili u životu? Što znači biti istinsko dijete, time slika Božja, u savršenu ljubavi? Što mi radimo da bi postigli taj cilj? Jer ja vidim da ljudi ulaze u kompromise na svim razinama, u svakom pogledu, svakog dana, hvala tebi Isuse, i da ne vide da na taj način surađuju s protivnikom koji ih slabi, zaslijepljuje, odvaja od Krista Isusa, skreće s puta. Dobre, koji je tvoj cilj? Koja je svrha života? Recimo da smo na fakultetu, ili svrha proći taj fakultet ili samo ići na predavanja? Ili samo jednu godinu, onda više ne iš do kraja. Je li svrha završit fakultet ili ispeć zanat? Što ćeš raditi nakon fakulteta? Misliš da je diploma na zidu svrha tvog? Ne. Nešto trebaš naučit. Nešto korisno radit. Koja je svrha? Ja idem da bi išao. Zašto ideš? Koja je svrha? Pa ne ideš zbog mene. Ne ideš zbog drugih, ti nešto trebaš postati. Je li mi postajemo? Je li tvoj život uređen da postaneš? Je li mi postajemo iz dana u dan? Je li mi imamo dostupnu snagu da nadvladamo sve u nama što je Bogu protivno, što je ostavština đavla zbog pada u prapočecima, čime nas je, hvala ti Isuse, naša vlastita krivnja opteretila, zbog čega nas On toliko veže, jer mi ne odustajemo od toga. To nam je cilj. Što ja radim da dnevno budem bolji, da se primaknem cilju? Taj fakultet ima cilj. Ja učim, idem na predavanje, imam praksu i onda imam ispit. I onda jedna godina, druga godina, treća godina, četvrta godina, peta, koliko ih ima. Onda magisterij, doktorat, ja sam nešto. I onda ljudi imaju koristi od mene, onda ja služim. Koja je svrha ovog tvog fakulteta? Mi smo na fakultetu ljubavi. Jel mi postajemo? Dobre, što ja radim nakon predavanja, nakon čitanja? Što ja radim? Koji je sljedeći korak? Jel sam ja uložio veći napor? Jel sam ja postao bolji? Da li je to? Kakve su moje ocjene? Kakve su ocjene ljudi oko mene? Pogledaj tim očima sebe, svoju obitelj, ljude na poslu, ljude u zajednici i pitaj se zašto je to tako? Koji je razlog tome? Prosjek. Pa mislim, negdje mora biti proboj. Inače, Isus nije dobro to izračuna. Gdje je taj proboj za mene? Što ja moram napraviti? Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Sve što dobri zemljoradnik čini kada ore svoje polje, kada ga čisti i priprema za novo dobro sjemenje, to ću ja također napraviti, kaže Otac veliki zemljoradnik koji dolazi da bi ubrao dragocjeni rod zemlje što su naše duše, po Jakovljevoj 5.7, jer vrijeme za to je došlo. Zašto? Pa evo recimo da smo poljoprivrednici,
Ja sam jednom pokušao biti poljoprivrednik i hvala tebi Isuse, uzeo sam, imam jedan vrt pokraj kuće, a to se ni ne može zvat vrtom, to je jedan malo zemlje. I onda sam si ja dao truda i to sam ja nešto obrađivao, sađao, slagao, borio se protiv puževa, svih onih ružnih buba. Hvala tebi Isuse. Pa ti onda znaš, vidiš da li je zemlja tvrda, da li ima i koliko ima kamenja, da li ima vode, da li to raste, da li je to zakržljala. Pa ti pratiš, ti se vežeš s time, tebi je stalo, ti očekuješ rod. Što kad nema nikakvog roda? Koja je svrha te poljoprivrede? Koja je svrha kad nema nikakvog roda? Koja je svrha ako ja nešto radim i sve te bube, tad još nisam bio jako u vjeri da bi puževima zapovjedio hvala tebi Isuse da ne dolaze. Svojim snagama sam se borio protiv puževa, ja sam točno znao kad dolaze. I onda bi oni došli, ja sam ih svi skupio i bacao sam ih najdalje što mogu da ih ne bi bilo dva dana. I onda evo opet puževa, hvala tebi Isuse. Sad zamisli da ja ono to radim, sadim, kopam, orem i oni mi sve pojedu. I onda nakon puževa došle one crvene bube, onda su i one sve pojele. I ja nemam odbrane od toga i radio cijelo ljeto i na kraju jedan mali kržljavi patlidžan u krivo vrijeme, već sam morao iz korčule. I nisam se najeo. Koja je svrha toga? Tako da ja djelomično mogu... ovi koji su stvarno iskusni poljoprivrednici, oni to razumiju sigurno. Jer vrijeme za to je došlo, pošto jednog dana ja također želim ponovo postići dobar urod, pošto je to sad postalo nemoguće. Jer ljudi obično, ovo je važna rečenica, jer ljudi obično napuštaju zemlju u beživotnom stanju. Jer ljudi obično napuštaju zemlju u beživotnom stanju. Njihov zemaljski život ne rezultira u nikakvom napretku, to bi bio rod. Oni ostaju kakvi su bili na početku njihovog zemaljskog života ili postaju zakržljali i nesposobni za život, evo glavna misao, a to nije svrha njihovog utjelovljenja na zemlji. Zašto si ti ovdje? Što je ovo? Koju ulogu ima zemlja i moj život u njegovom planu? Da li ja ispunjavam tu svrhu? Da li mi ovo oko mene pomaže da ispunim tu svrhu? A to nije svrha njihovog utjelovljenja na zemlji. Što? Pa da ljudi odlaze sa zemlje kakvi su došli ili postaju zakržljali i nesposobni za život. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. I zato ću ja morat pripremiti hranjivo tlo za sljedeći ljudski naraštaj. Ja moram pročisti zemlju i mome protivniku zanijekat pristup jedno određeno vrijeme. Ja moram dušama stvoriti mogućnost ponovo biti u stanju potpuno sazriti. Znate kad vam dolazi kraj? Da znate, a vidi se to. Znači ovako, mi smo na zemlji zbog ispita naše volje. Zbog čega naša volja mora biti slobodna? Da odaberemo između dva gospodara, time između dobra i zla, lažnog i istinitog. I vrag to želi spriječiti i želi ograničiti slobodnu volju i time naš izbor. I kad vidite da vas zakoni ograničavaju, da budete slobodni u izražaju, onda znajte da je blizu. To vam je slika kraja. I kad krene posljednja vjerska borba, on će potpuno dokinuti slobodu izbora i tu mu je kraj. Već sad nemate prava. A sve se spontano događa. Hvala tebi Isuse, suptilno se događa, kako smo objasnili na seminaru u Vinkovcima. Dolazak Antikrista na vlast, nije li tako? To se već vidi. Već svaki veliki događaj, kaže objave, baca sjeno. Dolazi, mi možemo vidjeti sjenu onog što dolazi, dolazi. Ne, nemamo više izbor kako bi htjeli, nemamo. A mi smo ovdje zbog slobode izbora. I kad vrag sjedne na našu slobodnu volju zakonima, to mu je kraj.
To mu je kraj jer je prekoračio svoje ovlasti i dokinuo božanski red i onda će se red vratiti na njega. Hvala tebi Isuse. Zakonite posljedice su da će biti zavezan i sve njegovo i dolazi potpuno preuređenje i uvjeti se ostvaruju ili uređuju da ponovo duše mogu postići cilj unutar božanskog reda i vječnog plana spasenja. I mojem protivniku zanijekat pristup jedno određeno vrijeme, ja moram dušama stvoriti mogućnost ponovo biti u stanju potpuno sazrijet. Ne djelomično sad. Ja vas molim da uočite da on kaže potpuno savršenstvo postići. Ne prosjek. Prosjek je promašen život. Da omogućiti dušama ili dati mogućnost da budu u stanju potpuno sazret, jer njegovo vrijeme, dakle protivnika, koje on uistinu dobro iskoristio da bi iskvario ljude, je došlo do kraja. Čak će iza moga protivnika jednog dana doći čas kad će njegova aktivnost biti spriječena. Koja aktivnost? Pa on ti jednostavno želi oduzeti mogućnost da se vratiš ocu. Potpuno te dokinu slobodu. Jer tako on djeluje. Želite svezat, to mu je djelovanje. Onemogućite te. I to već vidimo. Jer vama ljudi izgleda da imaju snage se oduprije tome. Čuli ste? Pa ja želim uspjet. Ja želim nešto stvoriti u životu. A vidim da ne mogu. Moram krast, moram biti ko drugi. Volimo te, Isus. Što će napraviti on? Koliko njih se uspijeva oduprijeti nepravde? Koliko njih uspijeva uzeti nepravdu na sebe, ponizno trpjeti i usavršiti se? Jako malo. Čak će iza moga protivnika jednog dana doći čas kad će njegova aktivnost biti spriječena. Pri svemu tome ja istovremeno također moram onemogućiti aktivnost njegovih sljedbenika. A to je jedino izvodivo kad je sve što mu pripada ponovo prognano u materiju. O tome naravno i na seminaru. Zbog čega ću učiniti da nastane nova zemlja sa svakojakim novim tvorevinama koje će ponovo udomaćivati ove duhove sve dok se nisu primirili i mogu ponovo započeti razvojni postupak, o čemu smo evo govorili opsežno, a vjerujem da ćemo ovdje isto samo nešto o tome govoriti. Ne bi se sigurno više toliko zadržava na tome. Znate, već nove tvorevine, razne krave koje lete i ovo što se svima sviđa. Taj dio smo odradili, ja bih rekao, veličanstveno na oduševljenje svih prisutnih, ali ja hoću da mi razumijemo ove važne procese. Tu je problem. Tu je problem, jer mi se tu moramo osvijestiti, tu se moramo popraviti, tu moramo zauzeti stav u odnosu na njega i sve što se događa, da on nas može iskoristiti. Da on može kroz nas donijeti blagoslov drugim ljudima. Ovo je revijalni dio taj vezano za životinje. Sigurno ćemo imati bar jedan dan da ne budete ni vi pošteđeni tog užitka. No, zemlja se ponovo mora napraviti prikladnom tako da ljudi na njoj mogu ostvariti, evo ga opet, savršenstvo. Dakle, zemlja se mora opet učiniti prikladnom tako da ljudi na njoj mogu ostvariti savršenstvo. Je li naše okruženje pogoduje tome da mi ostvarimo savršenstvo? Ne. Zemlja se ponovo mora napraviti prikladnom tako da ljudi na njoj mogu ostvariti savršenstvo. Pošto moja beskrajna ljubav prema mojim živim tvorevinama njima želi dati život, a ne smrt, koja se međutim uvukla u ovu zemlju. Ja vas molim da ostavite tu i tamo minutu vremena za promišljanje o tome što se događa oko nas, ali na ovom svjetlu da promislite.
ne svjetovno, da promislite kako inače ljudi razmišljaju površno, vide da je sve išlo u krivo, vide da zlo prevladava i onda ne čini ništa nego su dio toga. Kako smo mi dio toga? Pa recimo ogovaramo zajedno sa svijetom, proklinjemo sve koji su u krivo, postajemo poput njih. Tako se ne sudjeluje u velikom planu spasenja, tako potpadaš pod svijet. Znaš da stalno upereš prstom, stalno to prebireš po mislima, stalno o tome pričaš među ljudima, o svemu negativnome, tako ga samo pojačavaš, tako mi ne sudjelujemo u planu izbavljenja, nego se stapamo sa svijetom, tako smo isti koji one. A ja želim potisnut smrt i zemlju ponovo pretvoriti u polje života, odakle će slabi također biti u stanju još jednom crpst njihovu snagu i postići život. E to je što Otac želi i hoće napraviti. I te promjene, drastične promjene su pred nama. Ja želim potisnut smrt koja vlada, nažalost, i zemlju ponovo pretvoriti u polje života, odakle će slabi također biti u stanju još jednom crpst njihovu snagu i postići život. Ovi slabi koje smo spomenuli malo prije, koji se jednostavno ne mogu oduprijeti toj silini zla koja vlada u svijetu. Koji ne mogu, baš zbog svoje slabosti, pružiti otpor protivniku. Jer njegova sila raste. Sve je više njegova sila uništavajuća za ljudske duše. Dobro, nova objava 7818, ova je bila stara, već postojeća. Imamo još ovu za danas, pa onda zaključujemo prvi dan. Imamo pogled na stanje, duševno stanje ljudi na zemlji i stanje na zemlji u cijelosti, s obzirom na božansku svrhu koja je određena za zemlju i ljudski život. I postavljamo pitanje na kojeg svatko u sebi mora naći odgovor, da li tvoj, moj, njihov život i ova zemlja ispunjavaju tu svrhu i što to znači. Što to znači, što slijedi, što Otac radi i što ćemo mi napraviti s obzirom na to. Objava 7818, obnova zemlje i raj. Zemlja će se morat obnoviti. To jest, zemlja će nosit potpuno nove tvorevine u kojima je sve duhovno u ispravnom uređenju, a i ljudi će opet živjeti u skladu koji je osnova svemu od mene stvorenom. Hvala tebi Isuse. Dakle, zemlja će biti preuređena ili obnovljena i onda će imati na sebi potpuno nove tvorevine, to bi bilo ono nova zemlja, u kojima je sve duhovno u ispravnom uređenju, sada nije, to bi bilo novo nebo, a i ljudi, to smo mi, će opet živjeti u redu, misli se u božanskom redu ljubavi, koji je osnova, božanski red ljubavi, svemu od mene stvorenom. Zato obnova mora doći. Prvo poglavlje u knjižice, zašto potpuna transformacija mora doći postojećeg stanja stvari. Kakvo je to postojeće stanje stvari s obzirom na duše koje žive na zemlji u odnosu na svrhu koja nam je dana u vječnom planu spasenja i izbavljenja palih duhova. Jedna nova zemlja zamijenit će staru, pošto potonja, to bi bila stara, više ne ispunjava svrhu. A ta svrha je, ja dodajem, da duhovno me, to je naša duša, i duhovno palo u stvaranju, da duhovno me služi kao stanica za obrazovanje duha. Ja bih dodao, da bude lakše razumljivo, za preodgajanje našeg duha nazad u dijete Božje, sliku Božju, sliku božanske ljubavi. Zato je zemlja stvorena i zato nam je dan zemaljski život. Mi smo u preodgajalištu.
Mislim, pitanje koje svatko sebi mora postaviti, na koji način se moje preodgajanje odvija. Jer ja prije svega odgovaram za svoju dušu. Kako se moj život odvija. Kako sam ja zadovoljan sa svojim rastom i napretkom u spomenutu svrhu. Što ja činim u danu ili kako sam ja uredio svoj dan da postignem tu svrhu. Doista je fascinantno kako vjernici funkcioniraju, doista što se tiče svijeta. Oni sve nešto moraju i ulažu sav napor u svijetu, a za dušu kao ne moraju jer nemaju vremena. To je pogrešan raspored stvari i promašena svrha života. Raspored i red stvari je po Mateju 6.33 da smo mi zadovoljni s onim koliko nam da, minimalno. I da sve stavimo u kraljevstvo. I da će se on pobrinuti za nas kako je obećao kao dobar otac i dat nam točno što nam treba iz dana u dan da nastavimo koračat prema cilju. Da budemo zadovoljni s onim što imamo. Evo, sinoć smo to u Rijeci govorili, to je značajka nevinosti. Da prihvatimo da otac zna bolje, da ne brinemo tjeskobno za sutra. Da prihvatimo ono što nam on da kao najbolje za nas, a da mi radimo cijelo vrijeme što nam je rekao, s obzirom na dušu, a to je da rastemo ljubavi. No stvari su okrenute, sve se nešto mora zbog nečeg, a duša trpi. A duša se suobličava s ovim svijetom i ne uspijeva se, naravno ne prima snagu, ne uspijeva se razvit. Korov je nadjača i uguši i ne donosi rod. To stablo mora donositi rod svaki mjesec. Mi smo to stablo. To mora biti svakodnevni rast i napredak. Mi moramo neprestano donositi rod. Neprestano. Tako da će započeti jedno novo doba, a i mora započeti, doći će do promjene duhovno i materijalno. Jer duhovno mora biti suđeno u svom trenutnom stanju, zato što je u otporu i ne ispunjava svoju svrhu. Mora doći do novog duhovnog uređenja, da bi onda došlo do novog prirodnog uređenja, kroz koje duhovno onda u vječnom planu postiže svoju svrhu, a to je da se suprotstavi materijalnome, nadvlada ga, pročisti se i vrati se u kraljevstvo neopterećeno materijalnom formom i time materijalnošću kao krivim duhom. Zato smo tu. Hvala ti, Isuse. Tako da će započeti jedno novo doba, doći će do promjene duhovno i materijalno, završit će jedan period iskupljenja te započet novi, koji će mi ponovo vratiti puno palog duhovnog, jer je sve stvoreno da se palo duhovno vrati. Što to znači? Evo, mi pričamo povratku planu. Što znači palo duhovno vrati? Kome se vrati, od čega se sastoji povratak i od čega se pad sastoji? Pad je promjena prirode. Time udaljenost od Boga kao savršene ljubavi. Povratak bi bila promjena nazad u izvorno savršenstvo kroz ispravan način života po milosti Božjoj koja nam je pružena od strane Oca u Kristu Isusu na križu. I svaki naš korak treba biti korak bliže k toj promjeni, nazad u izvorno savršenstvo. I mi svoj život moramo urediti tako da to i možemo postići. Da li vama crkva izgleda kao da je život uredila tako? Da li oni postižu cilj? Pusti svijet, svijet je daleko od toga. Ali evo, najprije oni koji bi trebali predstavljati Krista, svijetliti. A do te obnove zemlje mora doći. Inače bi došlo do stagnacije, ako ne i do velikog nazadovanja u razvoju, što uvijek samo oduzima vrijeme tom neslobodnom duhovnom, dakle i što se tiče stvaranja, gdje je ono zarobljeno u tri kraljevstva, formama tamo, i samog čovjeka kao krune stvaranja. To samo oduzima vrijeme palom duhovnom i produžuje njegovu agoniju. Dakle, duhovno, koje jednom treba doći do svog konačnog izbavljenja iz forme. To da se vi ljudi sadašnjeg vremena nalazite u tom bitnom vremenu promjene, vi ne želite vjerovati. Mi imamo i knjižicu na temu, to je knjižica broj 52, zove se Nevjerovanje u kraj.
Zašto bi naš Otac dao toliko objava u kojima pokazuje da ljudi ne vjeruju u kraj? Pa zato što ne vjeruju u kraj. Što se događa kad ljudi ne vjeruju u kraj? Ili što je iza? Pa krivi duh. Žive po požudama, vezane su za svijet, ne žele čuti kraj ove zemlje, ne vide nužnost promjene, ne žive strahovito. Tako možete provjeriti ljude. Tako možete provjeriti ljude. Takvi ljudi ne žele vjerovati u kraj zato što im kraj oduzima ono što ljube, što im je život. Tijelo i ovaj svijet. To su oni podrugljivci, hvala tebe Isuse, o kojima Petar govori, koji žive po svojim požudama tijela. To da se vi ljudi sadašnjeg vremena nalazite u tom bitnom vremenu promjene, vi ne želite vjerovat, jer to je jedan događaj koji se još nije dogodio na ovoj zemlji. Misli se na potpuno uništenje i transformaciju zemlje, to jest u ovom vremenskom razdoblju koje obuhvaća ovaj posljednji period izbavljenja. Dakle, mi u povijesti nemamo zabilježenu informaciju o tome da se nešto slično dogodilo. Iako su već prethodile, dakle, ovom periodu iskupljenja, već mnoge faze razvoja koje vi, međutim, trenutno ne možete ustanoviti pošto to nije nužno za vaš duhovni razvoj. Dakle, te prethodne faze razvoja ili period iskupljenja koji su često beskonačnog trajanja nisu toliko bitni za nas. Mi se trebamo najviše fokusirati na naš zemaljski život sad. No, evo ga, nama govori, a zato mi ovo i radimo. Vi se sad nalazite pred svršetkom jednog takvog perioda zemlje. A još ćete doživjeti i mnoge neobične znake i stvari, tako da uistinu možete vjerovati u kraj. Zato nam on pomaže, jer on želi da mi vjerujemo i želi da vjerujemo da je kraj skoro, i to kraj ove zemlje. I kako umnažate vaše duhovno znanje, zato se on stalno objavljuje, dolazi nam sa svih strana, daje nam cijelo vrijeme dodatna objašnjenja, a i potiče svoje sluge da o tome redovito govore. Zašto? Da bi ljudima to postalo vjerodostojno, da oni uđu u ispravno stanje duha i zdrave pameti i da očekuju kraj i da žive na spomenuti način, kako je objavljeno u 2. Petrovoj. Pa kaže, i kako umnažate vaše duhovno znanje, kako svojom voljom omogućavate to da primate duhovnu poduku koja vam jamči istinu, neće vam se činiti nemoguće to da zemlji prestoji obnova. Jer ste tad inicirani ili uvedeni u moj plan spasenja od vječnosti, jer tad obuhvaćate međusobnu povezanost svih stvari i upoznajete mene, Otac, i moj način upravljanja i djelovanja, koje je zasnovano, njegovo djelovanje, na ljubavi i mudrosti, i stoga ne može biti nego dobro. Dakle, jednom kad mi putem ovog istinitog znanja, a suradnjom sa njegovim djelovanjem putem duha, doista primimo istinu srce i razumijemo njegovo djelovanje i shvatimo međuodnose, e onda je nama ovo, znači ovo što on govori, nam je to sasvim jednostavno i mi možemo zastupati kao istinu, i on takve svjedoke želi. On takve svjedoke želi. Najprije nama to mora postati živo. A ne može nam biti živo ako nam nije iznutra oživljeno po duhu, i to duhu istine. A ne može biti ako mi ne razumijemo međuodnose u stvaranju, njegov veliki plan i time očevo djelovanje, koje uvijek iz ljubavi i najsavršenije mudrosti, i samo dobro za ljude, jer je i sam čin kraja čin najvećeg milosrđa prema svim duhovima ili palom duhovno, koje je na putu propasti, koje nazaduje vlastitom krivnjom. Pa ćete i uvidjeti, tamo idemo, pa ćete i uvidjeti, sjećate se, prvo poglavlje,
Koji je razlog ili zašto je nužno da dođe do potpune obnove duhovnog i prirodnog stanja stvari? Pa ćete i uvidjet da je nisko stanje duha kod ljudi gotovo nemoguće još više smanjiti. I da već to iziskuje promjenu. Dakle, ponavljam, meni osobno, bez ikakve objave Svetog pisma, bez ikakve objave čiste istine, prema onome što je meni dano iznutra i prema mom stanju budnosti, kad vidim stanje ljudi i stavim ih u okvir vječnog plana spasenja, ja znam da smo mi tik pred krajem. Toliko ljudi promašuju svrhu svog života, a time je cjelokupna zemlja. Pa ćete vi uvidjeti, hvala tebi Isuse, da je nisko stanje duha kod ljudi gotovo nemoguće još više smanjiti i da već to iziskuje promjenu kako bi opet uslijedilo vrijeme razvoja prema gore. Zato i dolazi promjena, da se sve vrati u red, da se plan nastavi obavljati. Kako bi bio osiguran povratak mojih stvorenja u očevu kuću. To znači njihova promjena nazad u ljubav. Zato živimo na zemlji. Jer zemlja, evo ga, ima jedan zadatak. A to je da nekoć palom stvorenju pomogne da dospije do dijeteštva Božjega. Dakle, ova zemlja ima zadatak. Zato je stvorena, tako je uređena, takve su okolnosti na njoj u božanskom planu, da duše koje se utjelovljuju na ovoj zemlji mogu postići dijeteštvo Božje, time se vratiti kod su nazad kao istinska djeca ljubave. I ako mi to nismo razumjeli i svoj život uredili da to i postignemo, mi smo van reda. A taj zadatak ona će ponovo ispunjavati, pazi, u svom novom stanju. Gdje je sve opet u pravom redu i gdje me ljudi opet poznaju i ljube te su blažene. Gdje ljubav vlada. Gdje se svi trude jedni drugima pomoći duhovno i zemaljski, kako smo čitali. Gdje nema ničeg njemu protivnog, pa on može prebivati osobno među ljudima. Gdje je stvoreno ozračje i zračenje snage koje pomaže slabim dušama da lakše odustanu od otpora i pročiste se. Zato dolazi kraj. Mora doći, hoće doći. I on želi da mi to znamo. Da rastemo u milosti i spoznanju Isusa Krista. Da živimo u svetosti istinskoj bogoljubnosti. Da ne otpadnemo zajedno sa svijetom, da ne dozvolimo bezakonicima da nas, hvala te Isuse, uvedu i u kušnjama, da podlijegnemo u kušnjama. On hoće da mi ovo znamo i živimo na ovom svjetlu i druge privodimo u ovo svjetlo. Dakle, da ponovim, jer zemlja ima jedan zadatak, a to je da nekoć palom stvorenju pomogne da dospije do dijeteštva Božjeg. A taj zadatak ona će ponovo ispunjavati u svom novom stanju. Gdje je sve opet u pravom redu i gdje me ljudi opet poznaju i ljube te su blaženi. Jer ljudi na novoj zemlji dokazali su se u svom posljednjem ispitu. To je posljednja vjerska borba. I njihove duše već su u jednom stanju zrelosti koje im omogućuje blaženost. I zato oni kao pleme novog roda mogu biti premješteni na novu zemlju i biti učitelji onima koji dolaze nakon njih i koji su mi zato i podani u ljubavi, te će svoje potpuno produhovljenje postići vrlo brzo. Pazi, zato mi živimo na zemlji. Da mu budemo podani, da vršimo njegovu volju, da kroz snagu koja teče kroz njega, hvala tebi Isuse, prema nama Isusa Krista, da nadvladamo sebe, da se potpuno produhovimo i uđemo u kraljevstvo kao istinita djeca i nova zemlja će pružati uvjete da se to može postići.
i podani u ljubavi, te će svoje potpuno produhovljenje postići vrlo brzo, pošto je Sotona svezan i više ih ne može tlačiti. Za razliku od ove zemlje, gdje nije svezan, nego odvezan, hvala tebi Isuse, i svih jako tlači. Pošto je ljubav u njima tako snažna, da te duše sazrijevaju kroz ljubav i ne trebaju kušača. Zamisli to, ovo je zanimljiva ideja. Ljudi se uvijek pitaju, ne znaju bolje, pa kako bi mi napredovali ako nema zla koje nastane? Kako bi? Pa kroz ljubav, hvala ti Isuse. Što ćemo ako nema zla? Kako ćemo rasti? Pa jesi ti kad ljubio? Uloži više napora ljubit, pa ćeš vidjeti kako rasti. Što ćemo mi ako nema zla? Pa ajde uloži napor ljubit, pa da vidiš što ćemo. Hvala tebi Isuse, nego nažalost ljudi ne znaju bolje, jer poznaju sam ovaj svijet, pa onda misle da nema napretka, i to je i sotonska misa. Jer ako nema napretka osim odnosu na zlo, e onda je zlo nužno, božanski opravdano, i to Satana i želi postići. Ne možemo mi napredovati bez zla. Ako ostanemo u ljubavi, rastemo kroz ljubav, ne treba nam kušač, jer nas nema zašto kušat, već smo prokušani, hvala tebi Isuse, već smo se odlučili. Jel tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. On kuša one koji su još u dileme, pa ih mora kušat da donesu odluku. Kad ti prijatelju doni odluku, on te više ne kuša. O, volimo te Isuse. Pošto je, dakle, Sotona svezan i više ih ne može tlačit, pošto je ljubav u njima tako snažna da te duše sazrijevaju kroz tu ljubav i ne trebaju kušača, jer su mi, Otac, potpuno predane. One, dakle, ne trebaju biti ispitane po pitanju svog usmjerenja volje. Zašto? Pa već su usmjerili volje. One, dakle, ne treba, to vam je sedmi dan, mi ćemo govoriti o tome kad krene nova serija biblijskih poduka na temu duhovnog značenja u riječi, sa podnaslovom sedam dana stvaranja. Sedmi dan, hvala ti se, počinak ili šabat. Bog se odmorio od svog rada i bio je zadovoljan. Što je on to radio, što je uradio da bi bio zadovoljan? Pa nas je uradio. Hvala tebi Isuse. I kad više nema čega u nama za uraditi, onda se odmara. Čovjek nema borba. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Pa nije li ovo veličanstveno? Ja sam primijetio, a mogli bi i vi primijetiti, da ja nisam kušan u svezi onog što sam nadvlada. Volimo te Isuse, jesam vas, a? Ha, volimo te Isuse. Ja sam primijetio da ja nisam kušan u svezi onog što sam nadvladao. Jel' tako? Pa dobre, dokle nas onda kuša? Pa dok nismo nadvladali. A ovi su kroz posljednju vjersku borbu, hvala tebe Isuse, gdje su ostali čvrsti, nisu zanijekali Isusa, pročistili sebe, donijeli odluku. Ne može on njih više kušati, oni su ostali vjerni njemu do smrti, jednostavno ih nije briga za ništa nego za njega. Oni su mu ostali vjerni. Hvala tebi Isuse, jel' tako? E onda on njih više ne kuša. Onda on njih više, recimo mene ne kuša, mene to uopće ne stvara problem. Kad netko kaže nešto protiv čiste istine, pa se sad ja mislim je li to ili nije. To mene nigdje ne, ja se uopće ne uzbudim. Da li on kaže da ovo nije čista istina, ili danas je lijep je sunčan dan, meni dođe isto. Ili on kaže ti si lažni prorok, ili evo ptice cvrkuću, trava cvate, zeleni se, meni je to isto. Ja uopće nisam kušan po tom pitanju. Zašto? Jer sam potpuno uvjeren. Hvala tebi Isuse. Ja nisam bio nikad kušan da napustim ovaj put, jer sam ja potpuno uvjeren da ovo pravi put. Ja nisam nikad skrenuo lijevo, desno, okretao se nazad, sumnja možda jao što će biti kad bude, ako ne bude, pa možda bude. Ja se jednostavno nisam nikad okrenuo, nikad lijevo i desno, nikad zastao i neću. Zašto? Jer sam potpuno uvjeren. Potpuno. Znači ja nemam nikakve dileme što se toga tiče. Pa kako onda ti po putu? Pa ulažem napor, hvala ti, da brže trčim po putu. Da šprintam. Ste razumjeli? Ovo je baš važna ideja. Dobro?
jer Sotona je svezan i više ih ne može tlačit, pošto je ljubav u njima tako snažna da te duše sazrijevaju kroz tu ljubav i ne trebaju kušača, jer su mi potpuno predane. One dakle ne trebaju biti ispitane po pitanju svog usmjerenja volje, nego su taj ispit već položile, jer su u čistoj, nesebičnoj ljubavi začete u mojoj volji. O, volimo te Isuse. Hvala tebi Isuse. Pa će nova zemlja uistinu biti raj. Tamo idemo. Pa ko to ne bi čekao željno? Pa evo ja ne bi da to dođe. Evo ja bi da ovako bude. A mi željno iščekujemo 2 Petra 3.13 novo nebo i novu zemlju gdje vlada pravnost. Meni ovdje super. Ja bi rađe tu. Meni se ne ide u taj raj. Pa će nova zemlja uistinu biti raj, jer se sve kreće u božanskom redu, jer sam ja ili ja osobno mogu biti među mojima. I jer je moj protivnik svezan opet na beskrajno dugo vrijeme, dok se opet ponovo ne podigne. To nam je isto jedna tema, kako će ga ljudi, već smo o tome dosta govorili, važna tema, kad ga mi odvežemo, kad hvala ti se žudimo što je njegovo. Dok se opet ponovo ne podigne, jednom kad je došlo vrijeme da će se opet borit za ljudske duše. Evo sad stajemo, Isuse, hvala tebe, budi ti Isuse blagoslovljen zbog ove čiste istine, hvala ti, evo Isuse, što imamo tu milost da nam govoriš ovako otvoreno, jasno, u svezi budućih događaja, Ivan 16.13, da se pripremimo za njiha i ne samo to, nego i da i druge možemo pripremiti, zašto se ja, evo Isuse, molim za sve nas da budemo dostojni ovog svetog poziva, tebi na slavu, amen.